Dobar večer, gledate vijesti Osječke televizije. Ugovor o zajedničkom financiranju rekonstrukcije osnovne škole Višnjevac i izgradnji nove nastavno-sportske dvorane potpisali su državna tajnica Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa Dijana Vican i osječki gradonačelnik Anto Đapić. Ministarstvo u ovom projektu vrijednom 30 milijuna kuna participira sa 65, a grad Osijek s 35% sredstava. Državna je tajnica s predstavnicima grada posjetila i gradilište nove osnovne škole u Sarvašu, koju grad Osijek financira s ukupno 21 milijun kuna, dok će država uložiti milijun kuna u opremanje objekta. Boravak u Osijeku nastavljen je obilaskom strelišta Pampas i nastavno-sportske dvorane Gradski vrt izgrađena je ulaganjem vlade u 100%-nom iznosu. Zajednica udruga HVIDRA Osječko-baranjske županije ogradila se istupa navodnog zbora braniteljskih udruga Grada Zagreba, koji je optužio vladu za uzimanje 1,4 milijarde kuna koje je fond branitelja dobio prodajom INE. Predsjednik zajednice udruga HVIDRA naše županije Ivan Poplašen poručio je svim braniteljima kako su provjerili informaciju te u ministarstvu saznali da nema razloga za stvaranje panike, jer nitko nije uzeo ništa s računa braniteljskog fonda. Iznos na računu je smanjen zbog isplate braniteljima koji su prodali svoje udjele i zbog pada cijene dionica. Prošlotjedni incident u Minskome polju u blizini Tvrđavice bio je povod današnjem sastanku na kojem su sudjelovali osječko-baranjski župan Krešimir Bubalo, predstavnici 17 jedinica lokalne samouprave na kojima postoje minsko sumnjive površine, Hrvatski centar za razminiranje i lokalni sustavi. Zaključak je sastanka da do 20. ožujka treba provjeriti sve oznake minsko sumnjivih prostora kako bi HCR tijekom travnja mogao organizirati reobilježavanje istih. Uz sporo razminiranje zagađenih površina, uklanjanje oznaka najčešći je uzrok stradavanja. Obilježavanjem Hrvatskog dana nepušenja, danom bez dima, želi se podsjetiti javnost na važnost prestanka pušenja. Dan bez cigareta u Hrvatskoj se obilježava od 2003. godine i to na prvi dan korizme razdoblja samoodricanja. Prema preliminarnim i još nepotpunim podacima, od posljedica pušenja u našoj županiji prošle su godine umrle 702 osobe. Ovogodišnji program škole klizanja Mala klizaljka 2009. završen je današnjim natjecanjem na klizalištu u Sokolskom domu. Naime, Osijek za šport gradskog poglavarstva i Školski savez grada Osijeka na klizalištu su sportskih objekata proveli već tradicionalnu školu klizanja za polaznike dječjih vrtića grada Osijeka, Tenje, Višnjevca i Josipovca. Uz organizirani prijevoz, voditelje i opremu, približno je 600 naših najmlađih sugrađana besplatno savladalo osnove klizanja. I sutra će nam vrijeme prema najavama prognostičara biti slično današnjem. Ujutro će mjestimice biti magle, a danju će prevladavati djelomično sunčano uz promjenjivu na oblaku. Puhaće uglavnom slab jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura kretat će se oko -3, a najviša dnevna između 3 i 8 Celzijevih stupnjeva.